Otca i Syna i Ducha Svetoga. Milosť Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca, zajedništvo Ducha Svetoga sa svima vama. Draga braćo i sestre, vi ovdje sabrani u crkvi Svetoga Petra i Pavla u Mostaru, kao i vi koji nas pratite u izravnome prijenosu televizije Herceg Bosne. Današnjom nedjeljom ulazimo u vrijeme došašća ili adventa, u vrijeme iščekivanja rođendana našega spasitelja koji se pojavio u punini vremena prije više od 2000 godina i proveo revoluciju ljubavi, te pokazao čitavome svijetu da nas Bog nije zaboravio, nego da nam je blizak kako nikada nije bio. Sve tamo od događaja stvaranja svijeta. Isus Krist i njegova crkva pozivaju nas uvijek na obraćanje na budnost, ali na osobiti način upravo u ovo vrijeme došašća. Odazovimo se tome pozivu i budimo svjetlo u ovome svijetu koji tako tragično tone u tamu zaborava Boga, u tamu grijeha, u tamu sebičnosti i mržnje. Budimo svjetlo kako bismo dostojno mogli dočekati svjetlo svijeta Krista Gospodina. Pokajmo se kako bismo dostojno mogli proslaviti ovo svetomisno slavlje u kojem se susrećemo sa živim Bogom u njegovoj riječi, to jest u Svetome pismu i osobito u presvetoj Euharistiji. Ispovjedam se Bogu svemoguće i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Svemogući Bože, mi s vjerom iščekujemo Kristov dolazak. Udijeli molimo te da mu idemo u susret pravednim životom, te nas kad dođe postavi sebi s desne i uvede u kraljevstvo nebesko. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije, viđenje Izaije sina Amosova o Judeji i Jeruzalemu. Dogodit će se na kraju dana, gora doma Gospodnjega bit će postavljena vrh svih gora, uzvišena iznad svih bregova. K njoj će se stjecati svi narodi, nagrnut će mnoga plemena i reći, hajde uziđimo na goru Gospodnju, pođimo u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima, hodit ćemo stazama njegovim, jer će iz Siona zakon izaći, iz Jeruzalema riječ Gospodnja. On će biti sudac narodima
mnogim će sudit plemenima i oni će mačeve prekovat u plugove, a koplja u srpove. Neće više narod dizat mača protiv naroda, nit se više učit ratovanju. Hajde, dome Jakovljev, u Gospodnjoj hodimo svjetlosti. Riječ Gospodnja. Obradovah se kad mi rekoše, hajdemo u dom Gospodnji. Eto, noge nam već stoje na vratima tvojim, Jeruzaleme. Udoćemo, Gospodnji, radosnići. Onamo uzlaze plemena, plemena Gospodnja. Po zakonu Izraelovu da slave ime Gospodnje, ondje stoje sudačke stolice, stolice doma Davidova. Udoćemo, Gospodnji, radosnići. Molite za mir, Jeruzalemo, blago onima koji tebe ljube. Neka bude mir u zidinama tvojim i spokoju tvojim palačama. Udoćemo, Gospodnji, radosnići. Radi braće i prijatelja svojih klicat ću mir tebi. Radi doma Gospodina, Boga našega, za sreću tvoju ja ću moliti. Čitanje poslanice svetoga Pavla Apostola Rimljanima. Braću, shvaćate ovaj čas. Vrijeme je već da se odasna prenemo, jer nam je sada spasenje bliže nego kad povjerova smo. Noć poodmače, dan se približi. Odložimo dakle dijela tame i zaodjenimo se oružjem svjetlosti. Kao po danu pristojno hodimo, ne u pijankama i pijančevanjima, ne u priležništvima ni u razvratnostima, ne u svađi i ljubomoru, nego zaodjenite se Gospodinom Isusom Kristom. Riječ Gospodnja. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kao u dane Noine, tako će biti i dolazak Sina čovječijega. Kao što su u dane one prije potopa
jeli i pili, ženili se i udavali, do dana kad Noa uđe u koravlju i ništa nisu ni slutili dok ne dođe potop i sve odnije. Tako će biti i dolazak sina čovječijega. Dvojica će tada biti u polju, jedan će se uzeti, drugi ostaviti. Dvije će mljeti u mlinu, jedna će se uzeti, druga ostaviti. Bdite, dakle, jer ne znate u koji dan Gospodin vaš dolazi. A ovo znajte, kad bi domaćin znao o kojoj straži kralj vas dolazi, bdio bi i ne bi dopustio prokopati kuće. Zato i vi budite pripravni, jer u čas kad ne mislite, sin čovječi dolazi. Riječ Gospodnja. Braćo i sestre, nekako bismo u prvu nedjelju Došašća očekivali misna čitanja koja najavljuju Kristov dolazak u povijesti, dakle u gradiću Betlehemu, prije kojih 2020 godina. Ipak nas odabir liturgijskih čitanja, osobito evanđelja, nemalo iznenađuje, jer se ona ne odnose na Kristov prvi dolazak, nego na njegov drugi dolazak. Dolazak koji se još nije zbio, ali koji je on sam najavio i koji će se zbiti na koncu vremena. Na prvi pogled, izbor takvih misnih čitanja izgleda nelogično, jer se toga drugog Kristova dolaska redovito spominjemo na kraju liturgijske godine, a danas je prva nedjelja Došašća i ujedno prva nedjelja u novoj crkvenoj godini, dakle na samom smo početku nove crkvene godine. No ta nelogičnost zapravo je samo prividna i lako se može pojasniti. Naime, između Kristova prvog dolaska u vremenu i njegova drugog dolaska na koncu vremena ima tako puno sličnosti. Današnje evanđelje je zapravo upozorenje svim budućim generacijama nakon Kristova prvog dolaska, pa tako i nama danas, nama suvremenim kršćanima. Jer tragedija ljudi u vrijeme Kristova prvog dolaska bilo je u tome što ga oni uopće nisu prepoznali. Oni, Židovi Isusova vremena, njegovi sunarodnjaci, očekivali su kralja Mesiju koji će doći u sjaju. Nadali su se velikim događajima. Očekivali su da će Mesija doći u svojoj božanskoj sili i osloboditi je od svih njihovih mrskih prijatelja, a u Isusovo vrijeme to su bili rimski okupatori. No on je došao posve neočekivano, posve tiho, neopaženo. Rodio se daleko od kraljevskih palača i od bilo kakve udobnosti i sjaja. Svjedoci njegova rođenja u siromašnoj i smrdljivoj štali bili su samo siromasi. Samo su siromašni pastiri koji su bdjeli i čuvali stražu kraj svojih stada, čuli i pojmili radosnu vijest o dolasku spasenja. Krist Mesija će doći opet, sam je to objavio. I rekao, čuli smo u evanđelju, da budemo budni, da ga spremno dočekamo, jer ne znamo ni dana ni časa. Tragedija bi, braćo i sestre, bila užasna ako ga svijet opet ne bi prepoznao kako se to dogodilo za njegova prvog dolaska. A čini se da je naš svijet, pa nerijetko i mi kršćani sami, sam sebi stvorio i previše drugih lažnih bogova i božanstava, te sebi već gotovo potpuno zastro pogled na pravoga i jedinoga Boga, pa i ne bi bilo veliko čudo ako pravoga ne bismo prepoznali kad opet dođe. Što više, između prvoga i drugoga, to jest konačnog dolaska na kraju vremena, Krist je također s nama i među nama, stalno. Mi ga susrećemo svakoga dana, ali ga nerijetko zapostavimo i odbacimo.
On je ovdje kao zalogaj kruha u svetoj pričesti. Drugi put je tu kao riječ svetoga pisma. Treći put kao prosjak, nekada kao bolesnik, nekada kao tuđinac, a nekada kao susjed ili član naše obitelji. Redovito ne dolazi k nama s čudesima, nego u svakidašnjici, kao najobičniji čovjek. Dakle, ovo evanđelje koje smo čuli u prvu nedjelju Došašća jest poziv da prepoznamo Isusa Krista, Sina Božjega, na svakome koraku svoga života u svojoj svakodnevnici. U istome smislu valja nam tumačiti i riječi svetoga Pavla u poslanici Rimljanima u drugom današnjem čitanju. Pavao u onoj prvoj rečenici shvaćate ovaj čas, vrijeme je već da se odasna prenemu. Ne rabi grčku riječ chronos, koja označava vrijeme kao prolaznost, nego rabi riječ kairos, koja zapravo označava sretno vrijeme. Vrijeme kao mogućnost ili prigodu da se učini nešto lijepo za Boga. Cijeli naš život, braćo i sestre, jest zapravo jedan veliki kairos, vrijeme kao dar Boži, mogućnost svakoga dana učiniti nešto dobro, pokazati da smo Boži, da smo zahvalni svemišnjemu za dar života. Stoga Pavao poziva, odložimo dijela tame i zaodjenimo se oružjem svjetlosti. I ove četiri adventske svijeće, od kojih smo prvu upalili danas, simboliziraju to svjetlo, to oružje svjetlosti koje razbija tamu i zlo svijeta. Prve kršćane su bezbrojni pogani među kojima su živjeli, prepoznavali upravo po njihovoj međusobnoj ljubavi, govorili su za njih, gle kako se ljube, to mora da su oni čudni kršćani. Mogu li nas, suvremene kršćane, današnji pogani prepoznati po međusobnoj ljubavi, po svjetlu koje širimo oko sebe, razbijajući mrak, mržnje i zla? Zaodjenuti se gospodinom Isusom Kristom, na što nas Pavao poziva, znači zapravo činiti djela kakva je on činio, a sva se dobra djela mogu svesti na one dvije zapovjedi koje nam je sami Krist ostavio, ljubiti Boga iznad svega i brata čovjeka kao sebe samoga. Braćo i sestre, evanđelje nas u ovo vrijeme Došašća poziva na budnost. To je osnovni poziv u Došašću, ali slobodno možemo reći i općenito u životu čovjeka. Istina, dan drugoga Kristova dolaska je tajna. Mi kršćani se ne želimo opterećivati datumom dolaska kao neke bezvezne sekte. Što više, biti budan ne označava nipošto nekakvu pasivnu budnost, kao što su primjerice Jehovini svjedoci prije kojih stotinja godina prodali sve, otišli na neku livadu i gledajući u nebo čekali kad će Krist odozgor sići. Riječnikom biblijske teologije, naš kršćanski život nije samo odsustvo grijeha, nego mnogo više od toga. To je spremnost da činimo dobro, da svakoga dana postajemo sve više Božji i da aktivno sudjelujemo u pretvaranju ovoga svijeta u bolji Božji svijet. Kršćanska budnost je stanje pripravnosti, zaposlenost u ljubavi prema Bogu i čovjeku, kako divno reče naš sada pokojni Franjevac i teolog Bonaventura Duda. Takav sretni i novi svijet najavljuju i drevni proroci. U današnjem prvom čitanju čuli smo tako snažnu i divnu viziju Izaije proroka. To je vizija Božjega svijeta, svijeta bez mržnje i ubijanja, bez nasilja i žrtava, bez ratova i razaranja. Oni će mačeve prekovati u plugove, najavljuje Izaija, a koplja u srpove. Neće više narod dizat mača protiv naroda, niti se više učit ratovanju. Kako nas samo, braćo i sestre, u tome kontekstu boli sjećanje na naš Vukovar,
i sva stradanja hrvatskog naroda u nametnutom nam brutalnom ratu prije 30 godina. Kako nas samo bole patnje bratskog nam ukrajinskog naroda koji svakodnevno trpi tolika razaranja, sakačenja i ubijanja, bijeg milijuna svojih sugrađana. Kako nas samo bole toliki progoni naše braće i sestara u svijetu, poglavito u nekim muslimanskim zemljama ili sredinama. Kako nas samo bole sve nepravde i progoni bilo koga u svijetu. Mi doista nismo u stanju zaustaviti sve nepravde i sva zla u svijetu, pogotovo ne ratove. Ali su nam ove Izajine riječi trajni poticaj da mi sve svoje snage stavimo u službu stvaranja novoga i sretnijega svijeta. Pa ako baš ne možemo zaustaviti ratove i tolike druge nepravde u svijetu, a ono barem možemo u svojoj obitelji i u svome susjedstvu živjeti evanđeoski, ljubeći, a ne mrzeći, praštajući, a ne trajno svađajući se, odričujući se grijeha i gluposti. Jer mi, braćo i sestre, pripadamo novom Božijem izabranom narodu, onome koji je najavio drevni Izaija. To već 2000 godina nije samo židovski narod koji je izabran od početka, nego će se, kako divno prorokova Izaija, gora Kristova, na gori Gospodnjoj stjecati svi narodi, nagrnuće mnoga plemena. To je crkva Kristova, ona je novi Božji izabrani narod. Crkva koja ne poznaje razlika u rasi, spolu, staležu ili naciji. Svi smo Božji i svi smo Kristovi. I naš zadatak u ovome svijetu jest stvarati mir. Upravo je to temeljna potreba svakoga, a osobito našega vremena. Nije stoga nikakvo čudo da se Gospa predstavila upravo kao kraljica mira. Stoga se molimo ustrajno Mariji, kraljici mira, da nam udjeli mir, ili bolje, da moli svoga božanskog sina, kneza mira, da daruje mir našemu svijetu i našim srcima. Stoga, kroz ovo vrijeme došašća koje započinjemo danas, bdimo očekujući dolazak Krista Gospodina. I prvi, to jest slaveći njegov rođendan, i drugi, konačni na svršetku svijeta, i najviše onaj u našoj svakodnevnici. I molimo ga za mir, osobito za našu subraću u Ukrajini i za sve progonjene kršćane u svijetu. I ne samo molimo, nego i stvarajmo mir, barem tamo gdje to možemo učiniti. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božijeg, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna srca, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi iz desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvo neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednom svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka.
Braćo i sestre, naviještena riječ Božja poziva nas da budemo pripravni za dolazak Sina čovječijega. Započinjući ovo milosno vrijeme došašća, uputimo svoje molitve nebeskome Ocu. Za crkvu, koja je pozvana biti kvasac u ovome svijetu, da bude službenica pomirenja među svim ljudima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za državnike kojima je povjerena briga za zajedničko dobro, da budu promicatelji dijaloga, suradnje i solidarnosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za one koji su pritisnuti raznim nevoljama, da ostanu vjerni Tvome zakonu upisanom u ljudsko srce, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu otkupljenu žrtvom Tvoga Sina, da u zauzetoj budnosti iščekuje Tvoj dan, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da ih primiš u svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, gospodaru povijesti, usliši molitve koje ti upućujemo. Po svome Duhu Svetom daj nam spoznati što je uistinu dobro za nas i za cijeli svijet, dok u nadi iščekujemo slavni dolazak Tvoga Sina, gospodina našega Isusa Krista, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Molite, braćo i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, prinosimo ti ovaj kruh i vino, dar tvoje dobrote. U ovoj službi pretvaraš ih u sakramenat svoga Sina. Daj da nam on bude dar vječnog otkupljenja, o Kristu, gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo o tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem gospodinu.
On je već došao, uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji naum i otvorio nam put vječnog spasenja, da bismo, kad ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno čekamo. Iz toga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno te zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navješta. Tvoje uskrsnuće slavim, Tvoj slavni dolazak iščekuj. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Josipom njeznim zaručnikom, s blažnim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu,
u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružite ruku mira jednim drugima. Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krumom, nego samo reci riječ i ozdravit će duša.
Pomolimo se. Gospodine, daj da nam bude na korist slavljenja ovih otajstava. Po njima nas u prolazu zemaljskim životom nauči ljubiti vječna nebeska dobra po Kristu, gospodinu našemom. Poslušat ćemo župne obavijesti. Katolički tisak možete nabaviti u župnom uredu. Na izlazu iz crkve možete nabaviti adventske vijence koje su napravili naši vrijedni framaši i svojim prilogom podržati njihov rad. Kao i dosadašnjih godina, tijekom došaša provodimo akciju Paket ljubavi. U župni ured možete donijeti trajne prehrambene namirnice ili dati prilog od 20 maraka za pakete koje ćemo dijeliti potrebitima. Danas je prva nedjelja došaša. Za Božić ćemo se posebno pripremati misama zornicama koje započinju sutra u 6 sati ujutro. Mogućnost za ispovijed bit će pola sata prije zornice, kao i prije mise u 7 sati, te prije večernje mise u 18 sati. Gledajte se ispovjediti na vrijeme kako bi izbjegli bespotrebne gužve pred Božić. Nedjeljom nema misa zornica. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Rodoč u subotu u 19.30 u Kosači organizira koncert pod nazivom Domovina. Posebnost ove godine jest što će po prvi put na koncertu nastupiti djeca vrtića grada Mostara i tamboraški orkestar Misericordija iz Šurmanaca. Dođite i podržite našu mladost u očuvanju naše kulturne baštine i naše domovine. Sljedeći petak, subota i nedjelja su prvi u mjesecu. U petak, poslije večernje svete mise i molitva za zdravlje duše i tijela. Večeras, nakon večernje svete mise, molitvena zajednica Most ljubavi organizira zajedničko druženje i zakusku na platovu ispred naše crkve. Svi ste dobrodošli. U ime Božje žene se Tomislav Sesar, sin Branka i Karmele rođene Marušić i Andrijana Pehar, kći Andrije i Mirjane rođene Ivanković, Vlado Perić, sin Davora i Nataše rođene Augustinović i Amanda Stojkić, kći Dražana i Snježane rođene Zeljko. Neka im bude sretno i blagoslovljeno. U proteklom tjednu preminuli su u našoj župi Marko Perić, pokojnog Jakova, pokopan je na Sutini. Anica Abudović, pokopana je u Rodoču. Vlado Buhovac, pokojnog Marka, pokopan je u Gornjoj Jasenici. I Zdravko Pehar, pokojnog Marka, pokočemo biti danas u 14 sati na Šojnovcu. Ustaćemo i pomoliti se za naše pokojne. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru. Sada prignite svoje glave na svečani adventski blagoslov. Gospodin s vama. Svemogući i milosrdni Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, u čiji prošli dolazak vjerujete, budući iščekujete, posvetio vas svjetlom svoga pohoda i obasuo svojim blagoslovom. Amen. U borbi života dao vam Gospodin čvrstu vjeru, radosnu nadu i djelotvornu ljubav. Amen. Sada se pobožno radujete dolasku Otkupitelja koji je uzeo naše ljudsko tijelo, primili i nagradu vječnoga života kad jednom dođe u svojoj slavi. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.